ćemo povećati i financijsku neovisnost žena. Nažalost, svjesni smo znači što se dešava u našem društvu i mislim da su žene puno češće žrtve financijskog nasilja od strane svojih partnera i upravo znači to osnaživanje financijske pismenosti može donijeti tome znači da se to smanji, iako svjesna toga da se to neće desiti preko noći, ali mislim da moramo se jako napraviti. Hvala. Ana-Marija, imamo još dva pitanja za gospodina Oreškovića, vidim da ćemo biti točno u terminu. Koliko su duboko ukorijenjeni rodni stereotipi još uvijek zapravo prisutni u hrvatskom društvu i kako nadalje smijeniti? Ja se osobno da je još moguće. Koliko su duboko ukorijenjeni vam govore statistike. Odraz stereotipa i uvjerenja i vrijednosti koje neko društvo ima je kao što Helen Mirren kaže, odite u zemlju, pogledajte kako je položaj žena, odnosno da li imamo ravnotežu, spolnu ravnotežu u javnom, privatnom, poslovnom životu i sve vam je jasno. Obzirom da su podaci ovi danas koje smo vidjeli kako jesu, neću ću to, dakle toliko su ukorijenjeni stereotipi. Što su zapravo stereotipi? Naše misaone slike koje imamo i koje smo stekli učenje, predstavljeno naglasak na učenju, kroz odrastanje, kroz obitelj, kroz sustave obrazovanja, pa i kroz umjetnost. I danas ovdje ću se vratiti na sustave informiranja, odnosno društveni dom. Kako ih iskorijeniti? Ja se isto pitam, a neću ostati negativno, dakle, neću ostati u tome. Ja zaista vjerujem da promjenom, dakle, da možemo raditi promjenu i raditi. Dakle, zapravo možda ona nije toliko sad vidljiva kao kad uvijek je lakše govoriti o problemima, jer su oni tu, imamo podatke, jasni su, ali govoriti o rješenjima idemo u fazu neke kreativnosti, u neke sfere koje zapravo kad se suočavamo s problemima, jako ih je teško onda vidjeti naše rješenje. Godinama radimo kroz kampanje, kroz javne kampanje, kroz edukacije, kroz nekakva zagovaranja iz izmjene zakonodavnog okvira i govorim sad u kontekstu Hrvatske. Pa evo sad i Evrope. I ova direktiva nije došla, to je ove dvije direktive nisu bez veze, došla na red. Kako se borimo između ostalog i protiv rodnih stereotipa? Ono što ja mislim da je ključno jest učenje, promišljanje, razgovor, komunikacija, to je ključno. Da bismo uopće u svojoj radnoj organizaciji, u svojoj obitelji, u bilo kojem kontekstu gdje zapravo govorimo i o stereotipima i svojim vrijednostima, mislim da je to. I mislim da zapravo radimo dobar posao, jer s druge strane, ako samo pogledamo povijesno, mi jesmo od 70-ih, 74. zapravo Švicarska da je prvi pravo glasa žena uopće. To nije tako da, ja sam rođena 74. To nije tako davno kad zapravo zaista jedan dio društva nije imao pravo glasa kao u starom Rimu, što je sud. Zapravo da 20. stoljeće se događalo na teritoriju Evrope upravo to. Mislim da smo napravili kao društvo, da smo napravili i ogroman skok. Ono što je meni pitanje je kako to zadržati. Postojeće stanje koje je dobro zadržati i kako dalje napučivati. To su sad one spirale društvenog razvitka gdje zapravo o kojima trebamo razgovarati i pomišljati i koje sve u društvu i na koji način možemo kao društvo raditi i kao do pojedinci, pojedinke, skok i razvoj. Mislim da tu da biti da će znanje ključne teme koje se ide. Mediji nemojte zaboraviti. Apsolutno. Gospodina Orešković, bilo mi je s obzirom na poslovno okruženje koje se kreće bilo to javnosti zavođeš od vaše iskrene stavove. Evo zadnje pitanje našeg panela ide vama, ispunite tako mislim da ste bili do sad. Kako potaknuti muškarce da budu aktivni saveznici u promicanju? Teška sorta
A Mirjana je nervozna tamo, jer ja sam organizirao konferencije i rekao sam to nikad neću više u životu. Tako da ja bi ovako rekao, u istom tonu, hvala moj najstariji sin koji vodi kompaniju NSA Nova i surađivao sa Cesijem Kuklinac. Okej. Malo sad emotivni moment, super. Hvala. No, uglavnom, neće ništa samo od sebe, ne dajte da se stvari vraćaju nazad, radite ispravne stvari i ajmo u tom smjeru i stvarno ovaj projekt, kako ću ga nazvati, je sjajna stvar. Bilo mi je stvarno zadovoljstvo. Hvala svima bilo jako udobno razgovarati. Mirjana, rekli ste da će biti pitanje iz publike, pa sad nemamo vremena, ali za sva pitanja vjerujem da ćemo se za vrijeme pauze moći kontaktirati jedne druge. Hvala. Ja sam se jako zabavila čitajući neke komentare, ali nažalost nismo imali vremena, nemojte se ljutiti. Svi koji imate pitanja za naše paneliste, imat ćete prilike uz kavu. Mi moramo dalje bez pauze, slijedi blok od sesija sa prezentacijama primjera dobre prakse. Odmah da kažem, moja briga nije bila zbog toga što je panel preskočio vrijeme, nego zato što je naša Katarina Plečeš, koja je voditeljica programa Povelja o raznolikosti u Hrvatskoj i koja je trebala voditi ovaj panel iznenada spriječena. To će odraditi Dijana. Dijana je taj zadatak dobila prije 2 minute, pa molim vas oprostite ako nešto pogriješi. U svakom slučaju, bez prezentacija svaka 10 minuta, Dijana je jako stroga, ona će vam zvoniti minutu prije, tako da molim vas držite se vremena. Nakon ovog bloka slijedi pauza za kavu.